Dobar vam večer, počinje Plan E3. Od jučer u Rijeci boravi hrvatska vaterpolo reprezentacija. Sutra se na bazenu Kantrida igra posljednja utakmica Svjetske lige Hrvatska-Grčka. Ja u studiju pozdravljam moja dva gosta, dva golmana. Josip Pavić, dobro večer. Dobro večer. I Marko Bijač. Dobro večer. Dobro večer. Evo, dakle, sutra zadnja utakmica Svjetske lige, s obzirom da niste osigurali plasman u Svjetsku ligu, utakmica i nema neki velik značaj, ali je to prvi puta da će Riječani moći pozdraviti hrvatske vaterpoliste, olimpijske pobjednike. Pa baš tako, nema neki prevelik rezultatski značaj, ali mi idemo maksimalno ozbiljno. Shvatili smo je ko početak priprema praktički za svjetsko prvenstvo koje nas čeka u 7. mjesecu, a mislim da je stvarno odlična prilika da i se predstavimo i riječkoj publici koja stvarno voli vaterpolo, to se vidi na utakmicama Primorja i ja sam uvjeren da će biti pun bazen, a pošto nema neki veliki rezultatski značaj, mislim da će uživati u stvarno vrhunskom vaterpolu. Sutra će znači priliku dobiti malo mlađi igrači. Marko, bit ćete na golu. Pa je, eto, nažalost Josip se ozlijedio. Tu sam ja, par još mlađih igrača, ništa, mogu samo obećati da ćemo dati sve od sebe. Ja se nadam jednoj dobroj utakmici uz podršku riječkih navijača, vjerujem da ćemo doći do još jedne pobjede. Evo, ja ću pozvati naše gledatelje na 060-328-823. Mogu nam se javiti, pozdraviti moje goste i osvojiti dvije karte za sutrašnju utakmicu. Evo, u Rijeci ste od jučer, jeste stigli nešto vidjeti u Rijeci, ova kiša? Pa, eto, ta kiša baš na nekako čudno da za ovo podneblje da pada, ali navikli smo i uživali smo, malo smo prošetali po Korzu i tako. Sad smo se družili u ovom shopping centru sa navijačima, tamo je bilo stvarno odlično, bilo je dosta djece i svega. U Rijeci nam je uvijek super, ono, kad god dođemo, nažalost nismo baš često, zadnji put smo igrali tu prije, ne znam, 3-4 godine s Italijom i ja se stvarno nadam da ćemo u buduće igrati puno važnije utakmice ovdje. Bazen riječki. Mislim, više nije novi, ali... Ma da, mislim, to se sve zna da je to jedan od najljepših bazena, mogao bi čak reći, na svijetu gdje sam ja bio. Uvijek je lijepa atmosfera i stvarno gušt je doći tu, pogotovo s reprezentacijom, pred domaćom publikom, igrati utakmice. Evo, imamo telefon. Dobar večer. Dobar večer, lijepi pozdrav vama. Dobar večer. Lijepi pozdrav i dečkima. Ja ni ne sumnjam da neće oni sutra pobijediti. I evo, želim puno sreće i ako može dvije karte. Može. Naravno. Kako se zovete? Jasna Štefan. Jasna. Dakle, Jasna, sutra karte na recepciji bazena vas čekaju. Hvala lijepa i pozdrav vama i dečki. Hvala i vama. Pozdrav. Bog. Dakle, reprezentacija je se nakon Londona pomladila. Evo, kakve su promjene nastale? Pa nema nam iz Londona petorice igrača za sada. Znači, nema baš evo riječke veze od Barača, Hinića, nema Vičana, Burić i Bošković nedostaju, ali tu su mladi stvarno koji su i perspektivni, ali tu perspektivu više ja govorim da ne treba govoriti da su ni talentirani, stvarno pokazuju kvalitetu i mislim da će stvarno na jedan vrhunski način zadovoljiti sve kriterije koji trebaju za bit u reprezentaciji i da će oni to tu prazninu koja se otvorila nakon što su oni prestali igrati za reprezentaciju ova petorica, da će oni to stvarno na pravi način upotpuniti. Evo, Marko, kakav je osjećaj igrati sa olimpijskim pobjednicima? Pa super, stvarno sve najbolje. Evo, ja sam već tu s njima bio i na pripremama za London i ništa, uvijek podrška je od starih igrača, atmosfera je odlična i sa zadovoljstvom dolazim na svako okupljanje reprezentacije. Dakle, vi ste treći golman, Pavić, Vičan. Kako je uopće teško je doći na gol. Je. Evo, sad je Frano. Frano se oprostio s reprezentacijom. Tako da, evo, ja, Josip, još je tu Duje Lovina, Petar Juraj Selem. Tako da, stvarno... Sad od mene tjera na još veći rad, tako da sam se mogao... Motivacija. Motivacija, a još mi onda daje on utega. Preforsirao se. Pa sam se uzlijedio. A kakvi su ti odnosi u reprezentaciji, mlađi i stariji? Je bila ona neka inicijacija kad si tek došao u reprezentaciju? Meni nije, ja ne znam za ove ostale. Kada Josip dolazio, možda je tad bilo. Na, bilo je svega. Bilo je, ja, kako on sad kaže da nije, očito smo ga preskočili pa ćemo nadoknadit. A se osjeti ta razlika, svi se zajedno družite ili kako? Družimo se, stvarno, to je eto, gušt je doći igra za reprezentaciju. To ono, inače su stalno te floskule, ono, stvarno, atmosfera je sjajna, divna, ali neko ko nije s nama tu ne možemo mu dočarati. Stvarno se tu zaboravi na klubske, neko igra u Primorju, u Jugu, u mladosti, ne znam.
tu je veliki rivalitet, ali kad se dođe u reprezentaciju, stvarno svak sa svakim i na kavu i prošetati u kino i u kazalište i na picu, rijetko, ali super nama bude. Josipe, najbolji ste igrač na svijetu. Mislim, kakav je to osjećaj? A lijep osjećaj, stvarno, eto, bez neke lažne skromnosti, stvarno, onako, godi ta titula, ali ja uvijek to ponavljam, uvijek ću govori da bez pomoći suigrača nikad ne bi ni jednu tu pojedinačnu niko od nas mogao osvojiti, a meni osobno je puno draže to zlato iz Londona nego te pojedinačne nagrade. Evo imamo još jedan telefon. Dobar večer. Halo. Dobar večer. Večer. Dobar večer, se čujemo. Čujemo se. Imate kakvo pitanje za moje goste? Oni bi htjeli da ih neko nešto pita. Pozdravio bi dečke, sve igrače. Dobro. Golmane. Jer ja sam pokušavao braniti. Pa nije teško. Jedno vrijeme. Pa nije teško. Da, nije teško. Da, a evo, očito, nije baš jednostavno. A ne morate puno plivati, barem. Aha. Nema udaranja. Biti ne lakše braniti. Dobro, više sam pokušavao na travi. Dobro, znači želite... Ništa. Sve najbolje i zaželio i tako. Hvala. Hvala, hvala. Sretan Uskrs. Želite sutra na utakmicu? Naravno, naravno, svakako. Kako evo, ja i sin. Možda će on pokušat braniti. Aha, dobro, sretno mu. Da. Kako se zovete vi ili sin? Muškardin. Muškardin, Aleksandar i Filip. Dobro. Aleksandar i Filip, dakle, karte vas čekaju sutra na bazenu. Molim vas, kad je utakmica? U 6. Je. U 6. 18.00. Da, sutra. 18. I to prije nego se pomakne sat. Ok, hvala lijepa. Hvala vam na pozivu. Evo, rekli ste na početku, vas zapravo čeka u srpnju svjetsko prvenstvo i tome ćete se posvetiti. Eto, kakva su očekivanja? Pa evo, ovo je zadnja sad utakmica reprezentacije do početka priprema. Prije nas čeka još i Final Four ove Jadranske lige za 2 tjedna, znači 13. i 14. četvrtog u Zagrebu. Završnica hrvatskog prvenstva, Final Four, gdje će, nadam se, Jug igrat Eurolige. I onda početkom 6. počinjemo pripreme za svjetsko. U međuvremenu imamo još i mediteranske igre u Turskoj. Tako da bit će vremena i ako nas ozljede zaobiđu kroz jedne kvalitetne pripreme vrhunske, i ja sam nadam, uvjeren da ćemo i tamo biti konkurentni za medalju. Evo, što se tiče skupine Kanada, SAD i Južnoafrička republika. Pa evo, koliko sam čuo, Amerikanci su također oslabljeni, ali ništa, ne treba po meni puno tu razmišljati o protivnicima, trebamo se dobro spremiti, ići po utakmicu, ja vjerujem još jedan dobar rezultat. Evo, vjerujem, dugo vremena ste, dakle, radili s Ratkom Rudićem, kako je bilo raditi s takvim stručnjakom? Pa onako, kroz novine, kroz medije, on ispada nekakav tiranin i to, ali nije baš to onako u stvarnosti tako. Navikli smo se bili jedni na druge, on na nas, mi na njega. 8 godina je bio izbornik. Osvojili smo puno toga na sreću i tako da i ovi teški treninzi koji stvarno kod njega jesu, ali to zaboraviš kad osvajaš. On je stvarno čovjek više. Stvarno ne treba trošiti o njemu riječi što je sve osvojio, koliko. Već i to najbolje što je to dugi period osvajanja, ne znam, od 80-ih do sada. Išao u korak i s vremenom i s napretkom i sa svim. I dobro. Umirovio se i sad pomaže na neki drugi način, a ja sam uvjeren stvarno da će i Tuca, koji je novi izbornik, nastaviti njegov istop. Teško je doći nakon Rudića. Pa da, ja sam rekao, bit će uspješan koliko će ga malo gledat kroz prizmu tog, ono, šta je Ratko radio, kako je Ratko radio, treba ga pustiti na miru i kroz par godina će opet biti to sve kako treba. Halo, imamo nekog još na liniji. Dobar večer. Halo. Halo, dobra večer. Večer. Poštovanje, pozdrav vašim gostima. Izuzetno cijenim i volim sve sportove na vodi, znači skokovi, plivanje, vaterpolo, pogotovo vaterpolo jer se tu najviše adrenalina nekako može struji kroz vene. Imam dosta godina pa dosta dugo i pratim naš vaterpolo. Evo, čestitam dečkima na svim njihovim uspjesima i želim im sve najbolje u buduće. Hvala. I eto, ja bih povela svoju kćer na utakmicu. Može. Kako se zovete? Manuela Starc. Starc? Da. Ok, Manuela. Evo i vas, dakle, dvije karte i vašu kćer čekaju na bazenu. Hvala na pozivu. I vama pozdravim vašim dečkima i sutra forca. Hvala. Hvala, pozdrav. Živjeli, pozdrav. Hvala na pozivu. Možda da se još dotaknemo ovog finala Jadranske lige za 2 tjedna. Dakle, kako vidite, rasplet, Jug, Primorje, Mladost, Budva.
Evo može Marko, malo smo ga zapostavili. Ja se nadam da će Josip izgubi odmah prvu utakmicu. Pa ne znam, evo, nadam se što bolje rezultate. Normalno, prva utakmica Mladost, oni su domaćini. Imali smo sad dosta problema u zadnju utakmicu s njima. Ništa, spremit ćemo se što bolje i dati sve od sebe u toj utakmici. Ja vjerujem u pobjedu. Dakle, golman Juga, golman Mladosti, kako to onda izgleda u bazenu? A ništa. A nešto susretimo se jedino na, ono, na, kad mijenjamo strane, pa onda padne koji udarac ispod. Ono. Onako. Nogom. Dobar, recimo i to da je nakon utakmice, dakle, vaša Hrvatska Grčka igra prva B liga, Opatija Belvi, pratite. Opatija je, ja mislim, favorit. Ne, Belvi sigurno. 100%. Belvi onda. Dobro, evo, kasnije ćemo čuti najavu te utakmice. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju, bili ste odlični gosti. Hvala vam. I sretno sutra, odnosno sretno u srpnju kad je puno bitnije. Hvala. Vama isto. Sretan Uskrs. E, hvala. Također. Svi gledatelji. Daniel Kancijanić i Igor Martinčić iz Vaterpolo kluba Opatija pozvat će vas dakle na sutrašnju utakmicu u 19.30. I derbi kola sigurno da će odlučivati za prvo mjesto, ali ne cjelokupnog prvenstva, nego vjerojatno prvog dijela prvenstva. Utakmica koja je svaka druga. Igramo doma, ići ćemo na pobjedu, mada mislim da su ipak oni tu u ovoj utakmici favoriti, jer brane naslov prvaka prve B lige i prošle godine su osvojili prvu B ligu i dolaze na Kantridu kao favoriti. Mislim da smo mi favoriti ipak na našem bazenu, ne bi trebali nikome davati ulogu favorita. A ovim putem isto želim pozvati sve ljude željne dobrog vaterpola da nakon utakmice reprezentacije ostanu i pratiti nas. Biće vrlo interesantan meč. Mislim da smo nas dvoje dva najglavnija konkurenta za ovogodišnji primat, pa bilo bi lijepo da nas poprate.